Zakona o dopunskim pravima branitelja i članova njihove obitelji. Dakle, razlog zašto ja upućujem ovu točku dnevnog reda, a ista nije već dio dnevnog reda, koji je utvrdio kolegi, leži u odgovornosti ministra branitelja gospodina Begića i kod zakona izabranog predsjednika skupštine gospodina Jelića. Dakle, prvo, oba dvojica namjerno krivo tumače ovaj prijedlog zakona, a potom se pozivaju na članak 108 Poslovnika o radu skupštine. Dakle, članak 108 Poslovnika o radu skupštine predviđa na koji način se donosi novi zakon. Međutim, ovdje se traži izmjena i dopuna postojećeg zakona i nije korektno i nije u redu pozivati se na članak 108, kao što ste se pozvali vi i vi. Dakle, jednostavno ovdje se radi na sljedećem, da se oteža procedura, jer ima člankom 108 predviđena procedura za donošenje novog zakona, ovdje se teži tomu da se oteža procedura kako bi se što duže raspravio ovom zakonu, a nije ovo tek nova priča. Ova priča o ovom zakonu traje, koliko ja znam, već duže vremena. Materijale za izmjene ovog zakona ste svi dobili na mailu, ja ne sumnjam da ste vi svi zastupnici to i pročitali, međutim, zbog javnosti ja ću obrazložiti ono što je se tražilo. Dakle, predloženje amandmana koje... Oprostite, onaj, zastupnici su dobili materijale, znači samim tim su upoznati šta unutra piše. Vi možete predložiti točku dnevnog reda, ali nema potrebe da vi sad objašnjavate šta piše. Znači oni su pročitali, imali potrebe da vam on objašnjava ovo sada. Zahvaljujem. Ja bih ti da su svi se izjasnili. Nema. Svi ste pročitali. Tako, još su dobar materijal. Izvolite dalje. Moram, ali moram obrazložiti što čovjek traži, dakle nije detalj objašnjen određene stvari. Objašnjen. Nije se. Zastupnici, znaju čitali, pročitali su još. Nije se. Potrebe da vam objašnjava. Nema. Tako, i to je to. Eto, eto kako vam se poštuju branitelji u Županiji. Sad ste vidjeli. Branitelji se poštuju vrlo dobro. Vidim. Znači, procedura je poštivana, poslana vladi, resorno ministarstvo, odgovoreno na vrijeme, molim vas, poštujte, dobit ćete, sjednite, kad se javite za repliku, dobit ćete priliku da govorite. Mi znamo šta piše u Poslovniku, sukladno tome se i ponašamo. Da, izvolite repliku. Dakle, ovako. Prvo, prekršili ste članak 54, koji jasno meni dozvoljava da ja točku dnevnog reda koju predlažem novu obrazložim. To mi prvo ne dozvoljavate. Druga stvar, procedura nije ispoštovana. Članak 108 kaže na koji način, pa i rubrika iznad vam govori, to je procedura za donošenje novog zakona. Jel se možemo složiti da ovaj zakon već postoji, o kojem ja pričam? I da su ovo izmjene i dopune postojećeg zakona, a ne donošenje novog zakona. Dakle, na isti način se donosi i novi zakon. Gdje piši? Ajde, molim vas, ajde, gdje to piši? Pa ne može sve živo pisati poslovniku. A ne može sve živo pisati poslovniku, dakle, vi ćete to tumačiti kako vam odgovara, kako vam odgovara. Sad kažete da ne piše, onda znači da vi tumačite kako vam odgovara. Ako je, vi tumačite kako vi. Ne, vi tumačite, ne tumačim ja, vi ste to nazvali inicijativom, nisam ja. Mi stojimo iza svega što je napisano. Ne, ne, pa možete vi sad, vi imate većinu, vi ćete izglasati sve što treba da vi svi dodate. Vi imate drugi... To nije u redu. Odgovlačite bespotrebno ljudima, da odgovlačite, nije ovo priča danas, ova priča traje. I vi i ministar Begić, ministar Begić da odgovori u roku dva dana ljudima. Nikad se to nije dogodilo da čovjek odgovori u roku dva dana. Proste, u prošlom mandatu je bio isto ministar Begić, imali smo zahtjeva, dolazili su ljudi, pričali. I na ovaj način ste isto poslušali. Da, kažete vlada, kažete poslano na vladu, koliko je se puta sastava vlada, ima dva mjeseca i nije htjela razmotiti to. Ljudi, to rade što treba, ne stoje. Rade što treba, hoćemo ne rade što treba, ne radite ni vi ni vlada što treba. I sve, naravno. Pa ne mogu, nisam završio, jeste prekršili članak sad 54. Niste, jeste li dozvoli da obrazložim dijelo točke jednog reda? Baš i obrazloženo, ljudi znaju da se dozvoli su nami. Nije obrazloženo, ja je treba obrazložiti na svoj način. Ne trebam, jel? Ne trebam, što kažem, poslovnik trebam. Ne trebate. Ne trebam, to kažem. Većina kaže, jel? Tako vam se odnose prema braniteljima, još jednom. Nisu li prema vas? Da li se još neko javlja za riječ? Evo ovako, ja ću se stvarno kratko referirati. Ja molim zastupnika Bandića da ne posluša ovo što ja sad čitam. Znači, gospodin Lado Marušić je dostavio na mail u skupštinu izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima branitelja i članova njihovih obitelji.
Procedura koja je poštivana je ona koja je predviđena poslovnikom. Sad ću vam pročitati, poslušajte što vam govorim. Znači, gospodin Mašić u svom dopisu nije naveo da li on predlaže nacrt ili predlaže prijedlog. Nemojte mi makati od osnovu kad završim izlične i možete nešto reći. Nije rekao da li navodi nacrt ili navodi prijedlog. Pročitam vam odredbe poslovnika. Kada se nacrtom zakona, pretpostavljam da je nacrt, vrše izmjene ili dopune zakona, uz nacrt se prilaže i tekst odredbi koje se mijenjaju, odnosno dopunjuju. To gospodin Maršić nije napravio, ali naravno, obzirom da je čovjek predlaže ispred udruge, mi smo izišli u susret i kopirali sve što je trebalo da mu nadopunimo prijedlog. Nadalje, nacrt zakona dostavlja se predsjedniku skupštine. Do predsjednicima, odnosno zamjenicima, ukoliko su imenovani. Predsjednik skupštine upućuje nacrt zastupnicima koji razmatraju po povjerenstvima, klubovima, naroda i drugim radnim tijelima. Nacrt zakona predsjednik skupštine dostavlja vladi radi davanja mišljenja u slučajima kada nacrt nije utvrdila vlada. To je odredba poslovnika 114 i 115. Nadalje, čitam vam jednu drugu stvar, a to je članak 125 koji kaže o načinu podnošenja prijedloga zakona. Ovo sad pretpostavljam je li bio nacrt ili je bio prijedlog. Prije njegovog upućivanja skupštini pa nadalje kaže primjenjuju se odgovarajuće odredbe ovog poslovnika koje se odnose na nacrt. Šta sam sad htjela ovdje reći? Da li je gospodin Vlado Marušić mislio nacrt ili prijedlog? Nije uopće bitno. Mi smo koristili odredbe poslovnika kojim priča se o inicijativi, jer je njegova primjer, odnosno dopis, ujedno i inicijativa. Poslano je vladi, uredno vlada će proslijediti resornom ministarstvu jer tako nalaže naš poslovnik. Nadalje, rečeno je da se dostavi povjerenstvo za ustav, poslovnik i zakonodavstvo. Gospodin Damir Jurišić, koji je predsjednik tog povjerenstva, ovdje može potvrditi da je to dostavljeno povjerenstvo. Gospodin Vlado Marušić je se nama jučer obratio putem maila na službeni mail predsjednika skupštine, gdje je tražio da on nazoči današnjoj sjednici zbog procedure. Ja, odnosno predsjednik, skupa sa stručnom službom je napravio odgovor gdje je gospodinu Marušiću sve ovo obrazložio. Čovjek je se jako lijepo zahvalio i rekao da ćemo ga pozvati kada pristignu mišljenja od strane resornog ministarstva, odnosno od vlade. Znači, nikakva procedura što se tiče ovog nije pogriješena. Da pače maksimalno, isto kao i vama, neki dan, kad ste poslali jedan zahtjev na naš mail, vaša stranka, nazvala sam telefonom, uputila vas što trebate da bi nadopunili prijedlog. Je li točno, gospodine Bandiću? Znači, mi smo ovdje, zato se zovemo stručna služba, a to je naš jest naziv da pomažemo, znači, osobama koje ovdje dođu, da ih uputimo ako nešto ne znaju, a nama nije namjera da mi kršimo poslovnik ili bilo koje druge akte koje je donijela naša županija, nego da pače da ih primjenjujemo. A vas molim, ako nešto ovdje za govornicom navodite, kad je u pitanju stručna služba, onda molim da birate riječ. Jer uistinu ja biram kad se obraćam prema bilo kome. Evo ovako, dakle, prvo, ja ne znam čime sa vas uvijete da se nisam obraćao pitanje riječi. Ja se obraćao predsjednik skupštine, vama se nisam obraćao nikako. To je prva stvar, međutim u redu. Druga stvar, udruge razvojačne brende prave AZHŽ-a koje predstavlja zastupna predsjednik Vlado Marušića, ga nisam do sad spoznatio na taj način, uopće imeno, niti znam za vašu preskondenciju, niti se u nju ulazi. Međutim, dostavljeno je to drugi popis. Danas je 20.10. Ja vam samo mogu čestitati na žurnosti, kvalitetnom radu i poštovanju poslovnika. Toliko od mene. Hvala vam puno. Da li se može još neko javiti? Znači, 4.9. je dostavljeno u skupštinu. Ovdje možete vidjeti kad je datum. Je li ovo 4.9.? 4.9. Znači, može on napisati ovdje da je siječanj 22. Izvolite papir i... Vi zloupotrebljavate te papire. Pa za primjer, kada je još... Pa ne volim vas malo bolje gledajte materijalu. Pa pročitajte bilo što vam pisao. Pa šta je bilo što vam pisao? Znači šta više god? Zato što bitno je, vrlo bitno, gospodine Bandić. Ja. Ko je za to?
da se kao točka dnevnog reda doda izmjena i dopuna zakona o dopunskim pravima branitelja i članova njihovih obitelji u ŽZH. Tko je protiv toga? Ima li ko suzdržan? Uz dva suzdržan. Hvala. Lijep je pozdrav predsjedniku, tajniku skupštine, uvaženim zastupnicima i zastupnicima, predsjedniku Vlade, ministrici, kolegama ministrima i naravno novinarima koji su prisutni ovdje. Pa evo više navrata spominje se to pismo koje sam ja dobio i to nazivamo zakon u izmenama i dopunama zakona o dopunskim pravima branitelja. Mi smo dobili to pismo prije, moguće je prije nego što je dobila predsjednik skupštine to pismo od Vlade Barišića, predsjednika udruge razvojačkih branitelja. Na Vladu pitanje vas pa da imamo projekte odnose, mi komuniciramo, surađujemo, tu nema nikakvih problema. Čujemo se redovito i telefonski i dobro. Međutim, u tom pismu, na tri mjesta, derogira se federalni propis. Kažemo, zakon treba biti pravedan, provodiv i obranjiv na sudu. Traži se od Ministarstva hrvatskih branitelja da to pošalje na mišljenje. Međutim, financijska konstrukcija za provedbu zakona, izmjenama i dopunama zakona dopunskih prava branitelja traži da se dokinu određena prava u Federaciji Bosne i Hercegovine, a tiču se tri zakona gore, da se dokinu ta prava, da se oboje ta sredstva financijska proslijede u naš proračun, a da mi to dijelimo našim braniteljima onako kako predlagač predlaže. A ja bih volio ovo ovdje iskreno, na koji način mi, odmah, ova županijska skupština, ova vlada, na koji način, a 2004. donesen je jedan zakon, jedan fond zakon, nije u pitanju obstrukcija, pitanju je jednostavno da mi ne možemo provesti ono, nadam se, svi ste rekli da ste pročitali i vidjeli ste da se bojite pare, da bi trebalo nekako raditi. 2004. je donesen propis, jedan zakon, jedan fond. Naša županija, Zapadno-Hercegovačka, imala je povlašteni status tada i nas očekali do 2006. godine. Tada kad smo vidjeli zvuku, sjeća se šta je se dogodilo, ubrzano išli su razgovori sa Republikom Hrvatskom da donesemo ugovor da spasimo te branitelje. Mi se ponovno sad vraćamo na neku priču da smo mi ovdje ti koji možemo derogirati te propise, uzeti te novce, a najprije da nam bude ovdje svima jasno. Kako ćemo objasniti braniteljima kad bi mogli to, kojima bi dokinuli pravo u ovoj županiji? Kako ćemo ih objasniti? Da bi dali nekim drugim. Znači, to je nemoguće po onom pismu koje sam ja dobio. To je nepravodljiva priča. Evo, hvala je toliko. Hvala, ministre. Ja ću se kratko referirati na onu malu konfuziju s početka zasjedanja. Očito su vlasti u Republici Dubrovačkoj bili pravo kad nisu održavali sjednice za vrijeme jutra. Ova konfuzija se odnosila na prilikom glasovanja o donošenju dnevnog reda i uvrštenju ili neuvrštenju predložene točke od strane kolege Bandića, a tiču se braniteljskih prava. Politika bi trebala biti rad za opće dobro, ja se osobno vodim tom mišlju i kad su braniteljska prava u pitanju, ja kao branitelj ne mogu biti nikako protiv prava branitelja i ako osobno ne konzumiram nikakva od njih, hvala Bogu, izrati sam izišao živ i zdrav, kako smatram da sam i danas, hvala Bogu, kad je riječ o braniteljima i njihovi i onih koji su u potrebi, dobar dio njih zna i upoznat je s mojim načinom rada i evo, pomaganja u tom vidu, neskromno reći i financijski i na svaki drugi način.
osobno, a i kao Hrvatska stranka prava Bosne i Hercegovine i Herceg Bosne, iako evo djelujemo tek neki godinu i pol dana na političkoj sceni. A kroz rad skupštine ću se zalagati za unapređenje braniteljskih prava, ali sukladno pozitivnim procedurama rada skupštine i ne sumnjam u istinsko zalaganje i svih kolega zastupnika i predsjednika skupštine i resornog ministarstva kad su pitanje prava branitelja. A kad se radi o skupštinskoj većini koja vlada i njenoj legitimnosti, proistekla je iz izbora, to nam je svima jasno. Velika većina branitelja je i dao svoj glas, što ja poštujem, iako bi volio kao pravašeo da je veći broj branitelja dao glas Hrvatskoj stranci prava BiH i Herceg Bosne, što se nadam u buduće navedeno da evo kažem djeluje sa mnom na čelu tek godinu i pol dana, ali rezultate treba zavrijediti, zaslužiti. Očito ova današnja većina koja vlada ima zasluge i dobiva podršku od tih istih branitelja i ostalih glasača. Evo, zahvaljujem to. Hvala vam, a ja ću potušiti vremensku prognozu, da ja moram tjedan dana ranije sazvati skupštinu, pa uzadnje vrijeme fulaju malo kad je južino.